kamena, zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika Medulina. Vrčevan ti pogled krasi Cintinere do Kaštela. To je slika Pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Medulina, selo moje, i po svitu o tebi govore. Dobar večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u ovo tjedno izdanje Medulinske kronike u koje donosimo. Započela je realizacija projekta izgradnje povijesnog parka Banjole. Planiranom dinamikom gradi se nova biciklistička staza Kamik Premantura. U Medulinu se za potrebe Veslačkog kluba Medulin uložilo u infrastrukturu na pomorskom dobru, gdje su najavljeni i novi projekti. U Pomeru se planira izgradnja igrališta i skate parka. Igralište u Premonturi postalo je bogatije za uređenu vježbaonicu na otvorenom s raznovrsnim spravama. Dosadašnji direktor komunalnog poduzeća Buža Aleksandar Vojak imenovan na novi četvrogodišnji mandat. Više o najavljenim temama i događajima u minutama koje slijede. Park povijesti Banjole novi je europski projekt općine Medulin, čija je izgradnja započela ovih dana, a koji će postati i nova turistička atrakcija Banjola. Park se gradi na platovu gdje se u dosad banjolske krabulje spaljivale pust neposredno uz društveni dom na površini od oko 1000 metara četvornih. On će zapravo biti park povijesti cijele općine Medulin. Radove je ovoga tjedna obišao načelnik općine Goran Bujić. Ovdje će se nalaziti dakle 6 insula, od kojih će 4 insule pokrivati 4 povijesna razdoblja, dakle predpovijesno razdoblje, antičko razdoblje, srednji vijek i između toga rano kršćanstvo. Uz to 5. insula će biti posvećena brodolomima povijesnim koji su se desili na području općine Medulin, i 6. insula će biti posvećena botaničkom vrtu koji će tako isto tako ozeleniti sam povijesni park. I uz to imati ćemo još i 2 montažna objekta, jedan kao infopunkt, a jedan kao multimedijski punkt koji će isto tako na razne načine isto tako vratiti na našu djecu, školarce, ali i goste, turiste i općenito mještane u povijest i na drugi način, dakle ne samo prezentacijom samih insula nego i putem multimedije. Park se realizira u okviru europskog Historic Interreg projekta Hrvatska-Italija, kojeg je općina Medulin započela još početkom 2019. godine u partnerstvu s talijanskom općinom Rovigo, sveučilištima u Padovi i Veneciji te općinom Murter Kornati. Ukupna vrijednost projekta je 3 milijuna i 800 tisuća kuna, od kojih je 3,2 milijuna bespovratnih. Vrijednost građevinskih radova je 2 milijuna i 671 tisuća kuna, čiji je izvođač pazinsko građevinsko poduzeće Vladimir Gortan. Kompletan projekt je isprojektiran tako da bude dostupan osobama sa smanjenom pokretljivošću, ali isto tako će sve upute i sve informacije biti dostupne i na Brailovom pismu, tako da će biti omogućena edukacija ljudi koji su slabovidni, dakle i slijepi. Radovi bi prema ugovorenom roku trebali biti okončani za otprilike 60 dana, što znači da bi se novi park povijesti Banjole trebao otvoriti pred turističku sezonu. U planu je uređenje samog prostora oko parka. Dakle, htjeli bi stvarno ovaj dio Banjola, Čimulje, dakle, pretvoriti u centar Banjola i osmisliti zelenu površinu između društvenog doma i Puljanke, parkirni prostor u okolici parka povijesti, i naravno dugoročno planiramo i nešto novo vezano za zgradu u kojoj je bilo izletište, dakle i ugostiteljski objekt. Dakle, u dogledno vrijeme ćemo izaći sa projektom uređenja i tog dijela prostora koji ćemo isto tako dalje kandidirati na neki od sljedećih europskih fondova. U Banjolama se ovih dana radi i na obnovi zgrada društvenog doma i galeriji Crnobori, koje će dobiti novo ruho. Ovo ljeto smo ovdje imali jedno prekrasno upriličenje proslave 35. godišnjice otvorenja društvenog doma u
Banjolama. Evo, u posljednjih otprilike 2 godine uložili smo oko 700.000 kuna u samu adaptaciju, uređenje doma. Dakle, na novo je dakle uređena ambulanta, ova glavna velika društvena prostorija, sanitarije, dakle prostori za potrebe mjesnog odbora, dakle sa izmjenom pločica, podnih, zidnih, unutarnje, vanjske stolarije, čak i ovaj podrumski dio isto tako uređen za potrebe ronilačkog kluba. I evo sad za kraj, šećer na kraju je i evo 170.000 kuna vrijedan ugovor za obnovu fasade same zgrade, a mještane Banjola čeka još jedno iznenađenje, jer evo u suradnji sa gospođom Kristinom Franić pripremamo jedno prekrasno oslikavanje same fasade koje će dodatno naglasiti vrijednost samog društvenog doma i činjenicu da se ovdje nalazi galerija Crnobori. Kad bi radovi trebali biti okončani i otvorenje? Pa radovi bi trebali biti okončani u roku od 3 tjedna, ali evo, mještani Banjola će biti obaviješteni o otvorenju, naravno u skladu sa epidemiološkim uvjetima. Planiranom dinamikom izvode se i radovi na izgradnji nove biciklističke staze od Kamika u Banjolama do Premanture. Trenutno se radi na dionici Mušoga Monte Cope u dužini 500 metara. Vrijednost radova je 600.000 kuna, a rok njihova dovršetka je polovica idućeg mjeseca. Izvođači istih su Istarske ceste. Nova biciklistička staza pridonijeće i razvoju cikloturizma na području općine, koji je vrlo popularan u zemljama zapadne Europe. Pa evo, ovo je nekakav dugoročni plan, ne? Znači i općinske uprave, a i turističkog sektora, definitivno realizacija biciklističkih staza uz glavne prometnice, prvenstveno Premantura Pula i u budućnosti Medulin Pula, dakle to je ono osnovno i ključno što se tiče turističke infrastrukture, prvenstveno zbog ponude i ono što je važno reći zbog sigurnosti, jel da, naše destinacije, sigurnost je vrlo važan faktor, sigurnost će biti vrlo važna u budućnosti i evo, samim time, jel da, pokazujemo i našim gostima koji dolaze na destinaciju, prvenstveno u pred i pod sezoni, da ulažemo, jel da, ovakve projekte, i mislim da će to podignuti evo i kvalitetu usluge i samu destinaciju na jednu razinu više, prvenstveno kažem zbog ponude i sigurnosti, i evo nadam se da ćemo u suradnji sa općinom i turističkim sektorom u sljedeće 4 godine povezati sva naša mjesta biciklističkim stazama. Evo, kažu da je cikloturizam jedan od velikih aduta u produljenju turističke sezone. Tako je, tako je. Dakle, nama, jel da, ono što nas zanima je turizam 365, jel da, popularno rečeno, međutim mi smo destinacija koja definitivno ima te uvjete za takve stvari i prvenstveno nam se po zimi dešava taj naš sportski turizam. Evo, mi i dan danas imamo sa svim epidemiološkim mjerama, dakle i u hotelu Belvedere i u kampu Kažela goste koji su na pripremama i definitivno će to značiti, jel da, turističkoj zajednici noćenja, svugdje gdje su smješteni prihod, a i samim time, jel da, imamo dobru reklamu za našu turističku destinaciju. Evo, kakve su najave za Uskrs? Pa evo, najave za Uskrs su bile dobre, najave su stale, vjerojatno će biti i odgoda, jer jednostavno sve rezervacije koje se dešavaju moraju biti sa mogućnosti otkazivanja. Vidimo da epidemiologija u našim susjednim zemljama nije baš kako bi trebala biti, i situacija kod nas je isto takva kakva je, i osobno mislim da ćemo se morati svi zajedno još jako, jako dobro potruditi, biti oprezni da bismo dočekali uspješno našu špicu turističke sezone kao što je to bilo u prošloj godini, i da ćemo svi skupa još morati dati jedan napor da se ta situacija popravi. Naravno da će tu ovisiti puno o procijepljivanju, o situaciji na našim emitivnim tržištima, ali evo, u kontaktu smo, pratimo iz dana u dan što se dešava i mislim da ćemo uspješno odraditi jednu godinu koja će po meni biti na razini prošlogodišnje. Na području mjesnog odbora Vinkuran radilo se na poboljšanju prometne infrastrukture te obnovi javne rasvjete. Nalazimo se na Debelom vrvu. Evo, nedavno je uređen parking iza mene. Utrošeno je 51.000 kuna i evo, sigurno će mještani biti zadovoljni sa mogućnošću parkiranja, dakle, i van svojih građevinskih parcela, i naravno posebice namijenjeno i za turiste kojih ovdje ima podosta u ljetnim mjesecima.
Inače u Vinkuranu smo radili na zamjeni uređenju javne rasvjete, utrošili smo 80.000 kuna, dakle štrpet, kućine, debeli vrv, nešto malo i u Vintijanu, i evo, tako da generalno mijenjamo zastarjelu javnu rasvjetu sa LED javnom rasvjetom, dakle gdje god se postavlja nova armatura. Inače što se tiče mjesnog odbora Vinkuran, isto tako u pripremi je sadnja stablašica na Coti, kako bismo nekako malo uredili onaj plato s pogledom na, nažalost, na Kaštijun, ali upravo bi i stablašica i stabla trebala biti nekakva zelena barijera prema Kaštijunu, a na tom prostoru planiramo isto tako izgradnju jednog dječjeg igrališta i planiramo postaviti jednu kombiniranu dječju malo veću spravu, i tako da će i to biti jedan dodatni element urbane infrastrukture. Vintijan je u biti, što se projekata tiče, najznačajniji ove godine na području mjesnog odbora Vinkuran. Dakle, planiramo proširiti ulaznu cestu, imamo 1,3 milijuna kuna čak u proračunu. Evo, sa gospodinom Brajkovićem smo pripremili prijedlog ugovora, u biti usaglasili sve detalje, evo, očekujemo ovaj tjedan da bi trebao biti potpis ugovora i onda bi trebali krenuti sa realizacijom proširenja ceste. I ono isto što je jako značajno za Vinkuran, očekujemo isto brzo otvorenje ugostiteljskog objekta na igralištu, tako da evo i to će biti jedan veliki događaj u biti za društveni život Vinkurana općenito. Načelnik Bujić obišao i naselje Pomer, gdje se na Matužejcu postavila nova javna rasvjeta. Evo, postavljene su nove, dakle, LED svjetiljke, vrijednost radova je 96.000 kuna i Regi Elektrik je izveo radove. Načelnik Bujić otkrio nam je i nove projekte koji se planiraju u Pomeru. Nalazimo se na Mutižejcu, evo, jedna prekrasna oaza zelenila na samom ulazu u Pomer. Evo, ovdje pripremamo jedan prekrasan projekt dječjeg igrališta i skate parka, baš na ovom mjestu, evo baš upravo tu gdje se nalazimo bi trebala biti postavljena takozvana kada za skate park, i upravo smo u fazi projektiranja, tako da sredstva koje imamo u proračunu, koja su bila namijenjena biti za uređenje jednog manjeg skate parka, odlučili smo se ipak na projektiranje jednog većeg i značajnijeg projekta koji će, recimo, u roku od godine dana biti definitivno gotov. Trenutno imamo u proračunu 75.000 kuna, dakle trenutno radimo na geodetskoj podlozi i projektnoj dokumentaciji, vjerujem da će to biti i manje od tih sredstava. Sama takozvana kada skate parka bi trebala koštati nešto manje od 300.000 kuna, a sama okolna infrastruktura, uređenje dječjeg igrališta koje bi trebalo biti prilagođeno i jasličkoj i vrtičkoj, naravno školskoj djeci, ovisi o opremi, može varirati od 100 do praktički no limits granica, ali vjerujem da će se kompletno uređenje ovog dijela Pomera kretati oko 600.000 kuna. Na Mutižejcu se ovih dana priprema realizacija i pošumljavanja prostora uz budući skate park. Ili sadnja sadnica stabala, mendule, lipe, cedra, imamo i ladonju u planu, oleandre, dakle razno razne sadnice biljaka, i kroz nekih, ne znam, vjerojatno 10 godina ovdje ćemo imati isto tako prirodan hlad i još ugodniji boravak na ovom prekrasnom mjestu s pogledom na more, a koje će uvijek ostati u biti zelena površina. Trenutno je na ovoj lokaciji i deponirano jedna veća količina zemlje, ali ona je upravo u funkciji uređenja i sadnje ovih stablašica koje se planira u sljedećih 15 dana. U proteklom razdoblju ulagalo se u infrastrukturu na pomorskom dobru, konkretno unutar kampa Medulin, za potrebe veslačkog kluba Medulin. Na novom pontonu smo radove izvela tvrtka Murgons, vrijednost nešto manje od 20.000 kuna, ali evo sad veslači imaju jako lijepe uvjete za rad, za ulazak u svoje čamce. Ono što slijedi dalje je dodatan rad na uređenju centra sportova na vodi u Medulinu, ovdje u autokampu Medulin. Dakle, općina Medulin je
u dogovoru sa Arena Hospitality Group dobila na upravljanje i na uređenje objekte koje su iza nas. Evo, u dogovoru sa sportskom zajednicom finaliziramo u biti na koji način će se organizirati općenito adaptacija ova dva objekta. Kako stvari stoje, ići ćemo prvo na uređenje ovog manjeg objekta, nekih 160 kvadrata ukupne površine. U proračunu imamo 500.000 kuna za uređenje generalno centra sportova na vodi. Imamo dva objekta na raspolaganju, veći i manji. Ovaj manji je površine nekih 160 kvadrata i planiramo ga pretvoriti u biti u centar ronilačkih sportova, ronilačkih klubova, gdje smo naravno u dogovoru sa svim klubovima, evo pred kraj je u biti definiranja projektnog zadatka što i kako će se preurediti, ali evo svakako do kraja ove kalendarske godine će tih 500.000 kuna biti uređeno i klubovi će moći boraviti u ovim prostorima, jer evo konačno će klubovi koji su do sada boravili na Medulinskoj rivi u kontejnerima imati svoj fiksan i dugoročan prostor za obavljanje svojih djelatnosti. Osim toga, što se tiče sličnih radova, isto tako proveli smo natječaj za uređenje mola kod hotela Belvedere, dakle 75.000 kuna je vrijednost, isto tako je tvrtka Murgons tako će obaviti posao, a ono što smo kandidirali, što bi željeli još realizirati je i sanacija mola kod finance, dakle isto u autokampu Medulin. Taj projekt smo prijavili Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture, vrijednost radova bi trebala biti nekih 580.000 kuna, tako da smo u iščekivanju rezultata i tog natječaja, pa je moguće da ćemo krenuti u realizaciju i tog projekta. I na području Medulina radilo se na uređenju zelenih površina. Tako su djelatnici Hrvatskih šuma krajem prošloga tjedna uredili površinu oko spomenika Egzodusa na Ližnjanskoj cesti. Ovdje smo povodom akcije čišćenja, evo, u okolici ovog prekrasnog spomenika Egzodusu 60.000 Istrana 1915. godine. Evo, smatram da zaista trebamo dati veći pijetet žrtvama, dakle više od 5.000 Istrana se nije vratilo iz Egzodusa, dakle iz Sjeverne Austrije, dijelom Mađarske i Češke. Gmind je grad kojeg smo i posjetili tamo još 2014. godine i gdje je najveći dio Istrana i bilo smješten, gdje čak evo i moja baka rođena, i jednostavno to je jedna tragedija Istrana koja evo zahvaljujući našem sumještaninu Andreju Baderu nije zaboravljena i na osnovu njegovog projekta i naravno i općine koja je to podržala podignuti ovaj spomenik i kao jedan simbol zajedništva i općine Medulin i općine Ližnjan sa naravno zajedničkom porukom pijeteta prema svim stradalima zbog Egzodusa koji se u biti kasnije povijest pokazala potpuno nepotrebno desi, obzirom da Italija koja je 1915. stala na stranu Antante i dakle okrenula se protiv tadašnje Austro-Ugarske, nikada nije napala Istru, a u biti to je trebao biti povod iseljenja stanovništva. U svakom slučaju, evo tu smo, spomenik će stajati ovdje stotinama godina kao simbol sjećanja na sve žrtve, a ono što ja mogu najaviti je da ćemo i dodatno još urediti prostor i pretvoriti ga u park gdje će se ovo u sjeni gotovo stoljetnih borova moći ugodno boraviti tijekom cijele godine. Zbog isteka četverogodišnjeg mandata direktora Buže, nadzorni odbor raspisuje javni natječaj za izbor i imenovanje direktora u novom mandatu. Na natječaj je pristigla samo jedna prijava i to ona dosadašnjeg direktora Aleksandra Vojaka. Dosadašnji direktor uspješno je vodio tvrtku u tri protekla mandata, te je samo u proteklom mandatu znatno unaprijedio poslovanje tvrtke u kojem je realiziran projekt postavljanja pontona sa 72 veza u vrijednosti 2,9 milijuna kuna, uveden je 24-satni nadzor Luke Medulin, uređen je prostor između Malina i Mula od Kaštela, uređen je i otvoren lanč Malin, koji je postao omiljeno okupljalište mještana i brojnih šetača, te uvedena samonaplatna automatska kasa na parkiralištu. Aleksandar Vojak priložio je program rada za sljedeće mandatno razdoblje koje jamči daljnji razvoj tvrtke
iz kojeg se izdvaja povećanje ukupnog prometa od poslovanja, priprema dokumentacije za realizaciju zajedničkog projekta s općinom za izgradnju obalnog zida i šetnice od Ribarskog mula do Vižule, projekt operativne obale s lijeve strane Ribarskog mula, daljnje produbljivanje luke radi mogućnosti prihvata većih plovila te daljnje uređenje i opremanje parkirnih površina. Načelnik općine Medulin Goran Bujić u ulozi Skupštine Buže DOO, a na prijedlog nadzornog odbora, donio odluku o izboru i imenovanju Aleksandra Vojaka direktorom Buže u novom mandatu. Podsjećamo da je Buža trgovačko društvo koje je osnovala općina Medulin te mu povjerila poslovanje upravljanja lukama Medulin i Runke s ukupno 450 komunalnih i 260 nautičkih vezova i poslove upravljanja javnim parkiralištima s ukupno 473 parkirna mjesta. Financijski plan Buže za 2021. iznosi 5,9 milijuna kuna, a realizira ga 10 stalnih, odnosno 30 sezonskih zaposlenika. Igralište u Premantoriju u općini Medulin postalo je bogatije za uređenu vježbaonicu na otvorenom s raznovrsnim spravama, i to mini vježbačkim setom, penjačem, stolicom za odgurivanje i povlačenje, pokretnim sjedalom, kosom dvostrukom klupom, paralelnim prečama na stupu, trokut vratilom te spravom za istezanje. Sprave je isprobala nekolicina premanturaca, među kojima i predsjednik tamošnjeg mjesnog odbora. Zahvaljujući načelniku općine Medulin Goranu Bujiću, vijeću, svim dobrim ljudima koji su djelatnici općine Medulin, uspjeli smo dobiti ove lijepe sprave koje će nam jako puno koristiti, pogotovo mlađoj populaciji koji su vješti i malo su više sportski nego ja, ali mi je drago isto kao da je to i za mene, ali ja ću se potruditi pa ću ja pokušati malo isto dobiti malo još neke snage i elana, tako da idemo dalje onda još u neke nove pobjede sa tim našim planovima još oko uređenja ovog sportskog centra, tako da možu na svi ljudi koristiti onaj drugi dio, znači oko roštilja, pojesti neku fetu mesa, popiti dec vina i da budemo svi zajedno, da budemo još jači i još više da se družimo i da idemo u tom smjeru. Koliko je posjećen sportski centar inače? Pa evo, tek je sad početak, to je par dana da je on montiran, ali vidim da ima dosta zainteresiranih, zato što mi u našoj općini imamo dosta mladih ljudi koji se i privatno bave svi nekim svojim sportovima. Tako da im dobro dođe oni sat ili dva, pa malo i ženama premanture, mlađim, starim uzrastima, svima će to dobro doći. Evo, vidio sam da ste vi isprobali sprave, kako djeluju? Malo su mi teške, moram priznati, ali ću se potruditi drugi put kad dođete ovdje da lakše ja to sve odradim, pa ćemo malo i pokazati i na televiziji da vide da to ide nama starijoj populaciji. Vrijednost nabavke sprava iznosi 78 tisuća kuna, a neke od njih isprobuje i načelnik općine Medulin Goran Bujić, koji se susreo s premanturcima na vježbalištu. Mogu stvarno izraziti veliko zadovoljstvo da je u biti jedna ideja koju su nam mladi premanture dali na fokus grupi vezano i za izradu lokalnog programa djelovanja za mlade. Evo, dali su ideju da bi prematuri trebao jedan fitness na otvorenom i evo, u roku od nekoliko mjeseci smo ga uspjeli i realizirati. Jako je evo, lijep, funkcionalan. Vjerujem da će i djeca i mladi, ali i ovih druge i treće životne dobi to koristiti. Uz to uređena je klupska zgrada na igralištu u Premanturiju, čiju je izgradnju uloženo preko 600 tisuća kuna kako bi postala mjesto okupljanja svih generacija premanturaca. U tijeku je njeno završno opremanje. Oprema se LED LCD ekranom, televizijom, evo, roštilj je već stigao, u planu je izgradnja jednog manjeg šanka, kuhinje, tako da će to biti jedan prekrasan prostor za druženje i evo, jedva čekam tamo negdje početak proljeća već kada će ovo sve skupa biti u funkciji. Tako opremljeni prostori zasigurno će biti i mjesto gdje će se pratiti brojne sportske manifestacije te svakako nastupi naših olimpijaca na predstojećoj olimpijadi u Tokiju. Općina Medulin odlučila je svima onima koji su sudjelovali u ovogodišnjoj kampanji kolektivne sadnje za sad i stablo Ne budi panj dodijeliti zahvalnicu. Akcija je održana 22. veljače, a u njoj su sudjelovali i mališani iz općinskih vrtića Vinkuram Pomeri Premantura te učenici iz svih razreda područne škole Banjole. Ukupno je toga dana bilo uključeno preko 100 vrtićanaca i osnovnoškolaca, a zasađeno je 8 stabala ladonje te 5 mladih stabala trešnje i 5 badema.
održana je jedna ali vrijedna edukativna radionica o sadnji i značaju stabala, a osjećaj zajedništva i pripadnosti kao spoznaja da upravo zajedno činimo toliko dobru stvar za sve nas, za naš okoliš i za našu budućnost, zaista je neprocjenjiv i trajati će do iduće godine, do iduće akcije kolektivne sadnje. Stoga budite svjesni i ponosni da smo zajedno bili dijelom promjena, potaknuli ekološku svijest i naglasili važnost te proširili znanja o sadnji. Na taj smo način bili odgovorni i pokazali ljubav prema našem kraju i našoj zajednici, navodi se u priopćenju općine. Bilo to sve, poštovani gledatelji, u ovotjednom izdanju Kronike. Ako ste što god propustili, emisiju možete pogledati na našem portalu TVNova.hr. A mi se u novom izdanju Medulinske kronike vidimo ponovno za tjedan dana u isto vrijeme. Do tada, lijep pozdrav ovdje iz centra Banjola. Selo moje i po svitu od tebi, ko Bog.